Bog je toliko ljubio svijet da je dao svog jedinorođenog sina da ni jedan koji u njega vjeruje ne izgine, nego da ima vječni život. Jer Bog nije poslao svoga sina na svijet da osudi svijet, nego da se po njemu spasi. Danas Isus Krist ima preko 1 bilijun sljedbenika. Evanđelja pišu o skromnim počecima kršćanske vjere. Ponekad se govori o istim događajima, ali na različite načine. Evo kako je evanđelista Luka vidio događaje koji su se zbivali tih davnih dana. Pišem ti, dragi Teofile, o svim događajima koji su se dogodili među nama, tako da možeš znati pravu istinu o svemu. U vrijeme kad je Cezar August bio rimski imperator i dok je Herod Veliki bio kralj Judeje, Bog posla anđela Gabriela da posjeti djevicu Mariju u Nazaretu. Ne boj se, Mario. Našla si milost kod Boga. Začećeš i roditi sina kojim ćeš dati ime Isus. To je nemoguće. Djevica. Sveti duh sići će na tebe, zato će se sveto dijete zvati sinom svevišnjega Boga. Njegovom kraljestvu neće biti kraja. I tako je Marija otputovala u Judeju da posjeti rođaku Elizabetu, koja je također čudesno začela. Elizabeta! Marija! Rođaka Marija! Ti si blagoslovljena među ženama. I blagoslovljeno je dijete koje ćeš roditi. Čim sam čula tvoj pozdrav, dijete se u meni pomaklo od radosti. Moja duša veliča Gospodina. Moj duh se raduje u Bogu, mom spasitelju. Oca će me sve generacije zvati blaženom. Daje se na znanje svim stanovnicima Nazareta da će se po naredbi Cezara Augusta provesti popis stanovništva. Svi stanovnici Galileje i Judeje moraju se odmah upisati i to u mjestima i gradovima u kojima su rođeni. I Marija ode u Betlehem u Judeju da se upiše zajedno sa svojim zaručnikom. Ali u Betlehemu nije bilo mjesta za njih. Jedino prenoćište koje su mogli naći bila je skromna staja. U tom području bili su neki pastiri koji su noću čuvali stada. Tada se anđeo Boži pojavio pred njima i Božja slava ih obasjala. Danas vam se u Davidovu gradu rodio Spasitelj, Krist Gospodin. Pastiri požuri da vide novorođenča u jaslama i prvi su širili radosnu vijest ili evanđelje o majci djevici i rođenju Spasitelja. Jedan dana poslije, kad je trebalo dječaka obrezati, dali su mu ime Isus. Josip i Marija odnijeli su ga u Jeruzalem da ga prikažu Gospodinu. U hramu je bio svet čovjek kome je Sveti Duh obećao da neće umreti dok ne vidi Krista. Ime mu je bilo Šimun. Gospodine, sada mogu otići u miru, tvoje se obećanje ispunilo. Oči moje vidjele su tvoje spasenje. Ovo je dijete Bog odabrao.
Neka vas Bog blagoslovi. Kad su ispunili sve odredbe Mojsijevog zakona, napustili su Jeruzalem i vratili se u Nazaret. Kad je Isusu bilo 12 godina, Josip i Marija su ga odveli u Jeruzalem na blagdan Pashe. Nakon svetkovine krenuli su kući i mislili su da je dječak s njima, ali nije ga bilo. Vratili su se u grad i tražili ga. Treći dan su ga pronašli u hramu. Sjedio je s učiteljima zakona. Čije je ovo dijete da postavlja takva pitanja? On je iz Nazareta. Mislili smo da je s nama. Molim vas, oprostite mu. Svi koji su ga čuli bili su zadivljeni. Sine, zašto si nam to učinio? Tvoj otac i ja izbezumili smo se tražeći te. Ali zašto ste me tražili? Zar niste znali da moram biti u domu mojega oca? Vratio se s njima u Nazaret. Isus je rastao i stasom i umom u milosti s Bogom i ljudima. Godine vladavine cara Tiberija, Poncije Pilat bio je upravitelj Judeje, a Herod upravitelj Galileje, a Ana i Kajfa veliki svećenici. Došla poruka od Boga dok je živio u pustinji i on ode u sva mjesta oko rijeke Jordan, propovjedajući ljudima da se obrate Bogu i krste za oproštenje grijeha. Okrenite se od grijeha i krstite se i Bog će vam oprostiti grijehe. Kao što je zapisano u knjizi proroka Izaje, netko viče u toj pustinji, pripravite put Gospodinu! Napravite mu ravan put za putovanje, svaka se dolina mora ispuniti, svako brdo i brežuljak izravnati! I jugave ceste moraju biti ispravljene, neravni putevi poravnati i svi će ljudi vidjeti Božje spasenje. A što ćemo raditi? Reci, što Rizlisko da radimo? Rizlisko leglo! Što želiš da učinimo? Reci nam kuda krenemo. Tko god ima dvije košulje, jednu mora dati onome koji nema ni jednu. I hranu ako imate, dijelite je! Učitelju, mi smo poreznici. Što da radimo? Ne uzimajte više od propisanog. A što je s nama? Što da mi činimo? Ne otimajte nikome novac silom i lažno ne prijavljujte nikoga. Budite zadovoljni svojom plaćom. Reci nam, jesi li ti Krist? Ja vas krstim vodom, ali dolazi netko tko je puno veći od mene. Ja nisam dovoljno dobar ni da mu razvežem sandale. On će vas krstiti svetim duhom i ognjem. On sa sobom ima lopatu da odvoji žito od kukolja i spremi sve usjeve u ostave. Thank you.
i Sveti Duh siđe na Isusa u obliku goluba. I glas s neba reče: Ti si moj ljubljeni sin, tebe sam odabrao. Isusu je bilo oko 30 godina kad je započeo s javnom službom. S Jordana se vratio pun Duha Svetoga koje ga je odveo u pustinju, gdje ga je 40 dana kušao Sotona. Za to vrijeme nije ništa jeo. Reče mu Sotona: Ako si Boži sin, naredi kamenju da postane kruh. Zapisano je: Čovjek neće živjeti samo od kruha, nego od svake riječi Božije. Tada ga Sotona odvede gore i pokaže mu odjednom sva svjetska carstva. Daću ti svu moć i sve ovo blago, sve je to dano meni i ja ga mogu dati kome hoću. Sve će to biti tvoje ako mi se pokloniš. Zapisano je: klanjaj se Gospodu Bogu tvome i samo njemu služi. Sotona ga odvede u Jeruzalem i postavi ga na vrh hrama. Ako si Boži sin, skoči ovdje dolje, jer je pisano: Bog će narediti svojim anđelima da te čuvaju, a piše i da će te nositi na rukama da ne bi svoja stopala povrijedio o kamen. Pismo kaže: Ne kušaj Gospodina Boga svojega. Otišao je u Nazaret, grad u kojem je odrastao. Zdravo. Zdravo. A u subotu ode po običaju u sinagogu. Pozvaše ga da čita dio iz proroka Izaije. Duh Gospodinov je na meni. Izabrao me da nosim radosnu vijest siromašnima. Poslao me da objavim oslobođenje sužnjima i povratim vid slijepima. Da oslobodim potlačene. Jer došlo je vrijeme kada će Gospodin spasiti svoj narod. Dobro govori. Ovaj dio pisma se danas ispunio, kao što je čitano. Jel se pismo ispunilo? Ali samo Mesija može ispuniti to obećanje. Kako ćemo to znati? Znam dobro što ćete mi reći. Izreći sam sebe.
Isto ćete reći. Učini stvari u svom rodnom gradu, koje si učinio u Kafarnaumu. Kažem vam, ni jedan prorok nije dobro došao u svom rodnom gradu. Ovim se riječima Isus predstavio kao Mesija, pomazanik Boži, poslan da spasi svoj narod. Židovi ga nisu prihvatili kao Mesiju. Htjeli su ga baciti s litice, ali on prođe posred mase i ode svojim putem. I dođe u Kafarnaum, grad u Galileji. Rimska okupacija osjećala se posvuda, a ljudi su čeznuli za Mesijom, da ih oslobodi tiranije. Mir s tobom. I s tobom. Hoćeš li me povesti, Šimune? Zašto ne? On neće otići, zar ne? Govori, reci nam. Govori nam. Govori nam. Jednom su dva čovjeka otišla u hram da se moli. Jedan je bio farizej, a drugi poreznik. Farizej je stajao odvojeno i molio se. Hvala ti, Bože, da nisam pohlepan i nepošten ili preljubnik poput svih ostalih. Hvala ti što nisam kao onaj poreznik tamo. Ja postim dva puta tjedno. Dajem Bogu desetinu moga prihoda. A poreznik je stajao daleko i nije niti podigao oči prema nebu. Udarao se po prsima i govorio, Bože, smiluj se grešniku. Kažem vam, poreznik, a ne farizej, otiđe kući opravdan pred Bogom. Jer onaj koji se uzvisuje, bit će ponižen. A koji se ponizi, bit će uzvišen. Gurnite čamac prema dublje vodi. A onda bacite mreže pa lovite. O, učitelju, cijelu noć smo teško radili i ništa nismo uhvatili. Ali ako ti tako kažeš, bacit ću ja mreže. Jakove, Ivane! Odlazi od mene, gospodine. Ja sam grešnik. Ne boj se. Od sada ćeš loviti ljude. Dođite k meni i slušajte moje riječi. I imat ćete život. Tražite gospodina dok se može naći. Zovite ga dok je blizu. Neka bezbožnik ostavi svoj put i nepravednik misli svoje. I neka se vrati gospodinu i on će mu se smilovati. I velikodušno će mu oprostiti. Izaći ćete radosni i u miru. To
gledajte! Isuse! Isuse! Molim te, spasi mi kćer! Smiluj se! Imate 12 godina i umire! Molim te, pođi sa mnom! Jajre, žao mi je! Isuse! Kći ti je umrla! Ne gnjavi, učitelj! Ne boj se. Samo vjeruj i bit će dobro. Ne plačite. Nije umrla, samo spava. Dijete, ustani. Dajte joj da jede. Opominjem vas. Ne govorite što se desilo. Nakon toga ugleda poreznika Matiju Levija kako sjedi u poreznom uredu i uvire porez. Slijedi me. Isus ode na brdo da se moli i proveo je cijelu noć moleći se Bogu. Kad se razdanilo, pozvao je sljedbenike i odobrao je 12 i nazvao ih apostolima. Šimuna, koga je nazvao Petar. I Andriju, njegovog brata. Jakova. I Ivana. Filipa. I Bartolomeja, i Matiju, i Tomu, Jakova sina Alfejeva, i Šimuna zvanog Revnitelj, i Judu, Jakovljevog brata, i Judu Iskariotskoga kojega je izdao.
Blago vama siromasima, vaše je kraljevstvo Božje. Blago vama koji sada gladujete, naješćete se. Vi koji plačete, smijaćete se. Blago vama kada vas zamrze, izopće i uvrijede i blate vaše ime zbog sina čovječeg. Radujte se tome i plešite od veselja. Čeka vas velika nagrada na nebu. Isto to su činili njihovi očevi prorocima. Šestnaest, sedamnaest, osamnaest, devetnaest, dvadeset, to je sve što imam. Kako to misliš, to je sve? Jao vama, bogataži. Imali ste lagodan život. On ne želi biti bogat, mora da je lud. Teško vama koji se smijete. Sigurno ćete plakati. Teško vama ako svi govore dobro o vama. Isto su njihovi očevi govorili o lažnim prorocima. Ali kaže vam, ljudi, ljubite neprijatelja. Budite dobri onima koji vas mrze. I onima koji vas proklinju. Molite za one koji su vam zli. Ako vas netko pljusne po jednom obrazu, pružite mu i drugi. A ako vam netko uzme kaput, dajte mu i košulju. Dajte svakomu ono što imate. I ako vam otimaju vaše, ne tražite da vam vrate. Činite drugima što želite da čine vama. Ako volite samo oni koji vas vole, zašto biste dobili blagoslov? Jer čak i grešnici vole one koji vole njih. I ako činite dobro onima koji ga čine vama, zašto biste dobili blagoslov? I grešnici čine isto. Kako je smio dotaći? Kako može razgovarati s njom? Odvratno. Ne. Ljubite svoje neprijatelje. Činite im dobro. Ne očekujte ništa od njih. Tada ćete biti nagrađeni. Bićete sinovi najvećeg Boga. Jer On je dobar nezahvalnima i slabima. Budite milostivi, kao što je i vaš Otac milostiv. Spasi nas, Isuse! Ne sudite i neće vam se suditi. Ne osuđujte i nećete biti osuđeni. Oprostite i bit će vam oprošteno. Vodi nas svojim putem, gospodine! Dajte i daće vam se. Daće vam se mjerom kojom ste davali. Slijepac ne može voditi slijepca, jer će oboje pasti u jarak. Zašto vidite trun u bratovom oku, a ne vidite brvno u vlastitom oku? Vodi nas, učitelju! Trebamo te, gospode! Kako je sretna tvoja majka koja te rodila! Blago onima koji slušaju Božju riječ i provode je. Htio bih ga upoznati. Misliš li da bi on mogao biti Mesija? Ovaj farizej je pozvao Isusa k sebi na objed. Isus je otišao njegovoj kući i sjeo da jede. Ajde, djeca, odlazite. Čuli ste me? Bježite! Uvijek se motaj okolo. Što ona radi ovdje? Ja ne znam.
kad bi taj čovjek stvarno bio prorok, znao bih ko je ova žena koja ga dotiče. Ona grešnim životom živim. Znam tko je ta žena, Šimune. Nešto ću ti reći. Bila su jedna dvojica dužnika. Jedan je dugovao 500, a drugi 50 srebrnjaka. Nisu mogli vratiti dug, pa ga zajmodavac poništi. Koji će ga više voljeti? Mislim, onaj kome je više oprošteno. U pravu si. Vidiš ovu ženu. Došao sam u tvoj dom. Nisi mi dao ni vodu da operem noge. A ona mi ih je oprala suzama i obrisala kosom. Nisi me pozdravio poljupcem. A ona mi ne prestaje ljubiti noge. Nisi donio ni maslinovo ulje za glavu. A ona mi je noge pomazala mirisom. Kažem ti, mnogi su je grijesi oprošteni jer me mnogo ljubila. No komu je malo oprošteno, pokazuje malo ljubavi. Oprošteni su ti grijesi. Vjera te spasila. Idi u miru. Ja. Isus je putovao i navještao radosnu vijest o Božjem kraljevstvu. 12 učenika išlo je s njim, a i neke žene izliječene od zlih duhova. Marija, koju su zvali Magdalena, Ivana, Uzova žena, i Suzana. Ali Herod, postavljen vladar Galileje, baca Ivana u tamnicu jer je osudio njegov brak sa bratovom ženom. Onda, kad smo stigli na vrata Naina, izašla je pogrebna povorka. Jedini sin udovice bio je mrtav. Kad ju Isus ugledao, srce mu se ispunilo žalošću. Dotakao je lijes i rekao, mladi čovječe, ustani. I onda je mrtvac sjeo. I Isus ga je vratio majci. A pitaj ga, reci. Jesi li ti onaj koji treba doći? Ili da čekamo drugoga? Gospodaru. Gospodaru. Poslao nas je Ivan Krstitelj da pitamo. Jesi se li ti onaj koji treba doći? Ili da čekamo drugoga? Idite i recite Ivanu što ste vidjeli i čuli. Slijepi vide, hromi hodaju. Blago onima koji ne sumnjaju u mene. Digni me, molim te. Dići ću te na rame. Vidiš li sad? Vidim Isusa. Izišao sijač da sije sjeme. I kako je razbacivao žito, neko padne na put i zgaze ga. Ili ga ptice pozoblju. A neko padne na kamenito tlo. Pa kad biljka proklija, osuši se jer tamo nemaše vlage. Neko sjeme padne u trnje, koje izraste zajedno s njim, i uguši ga.
a neko sjeme padne na plodno tlo. I biljke izrastu i donesu žito. Svako 100 zrna. Gospodaru, zašto uvijek govoriš u pričama kad ima puno naroda? Vama je dato da razumijete tajne Božjega kraljevstva. Ali drugima treba govoriti u pričama. Oni gledaju, a ne vide. I slušaju, a ne razumiju. Evo što znači priča. Sjeme je Božja poruka. Sjeme koje je palo na put su oni koji su čuli poruku. Ali dolazi đavo i odnosi riječi da ne bi ljudi povjerovali i spasili se. Kamenito tlo predstavlja one koji rado slušaju Božju poruku. No ona ne dopire do njih. Neko vrijeme vjeruju, ali kada dođu kušnje, otpadnu. Sjeme koje je palo među trnje su oni koji su čuli poruku. Ali bogatstvo, odgovornost i naslade života im uguše vjeru. Oni ne donose rod. Plodno tlo predstavlja ljude koji su čuli Božju poruku i zadržali je za sebe. I prenose je onda drugima. Nitko upaljenu baklju ne pokriva s dijelom. Ili je stavlja pod krevet. Stavljaju na otvoreno. Tako da ljudi vide svjetlo kada uđu. Što god je skriveno, bit će iznešeno van. I što god je pokriveno, iznijeće se na svjetlo. Pazite kako slušate. Jer onome tko ima, daće se još više. A tko nema, uzet će mu se čak i ono što misli da ima. Učitelju, tvoja majka i braća stoje vani. Žele te vidjeti. Moja majka i braća su oni koji čuju riječ Božju i drže je se. Jednog dana Isus uđe u lađu sa učenicima i reče im: pođimo na drugu stranu jezera. Dok su plovili, on zaspa. Gdje vam je vjera? I otplovili su tako na drugu stranu jezera do mjesta Gadare. Sine, najuzvišenijeg Boga,
što želiš od mene. Molim te, nemoj me kazniti. Kako se zoveš? Legija. Gospode, molim te, ne šalji nas u bezdan. Pusti nas da uđemo u krdo svinja. Hej, vratite se! Stoj! Stanite, stanite! I demoni izađu iz čovjeka natrag i uđu u svinje. Odlazi odavde! Ostavi nas, čarobnjače! Odlazi iz ovog mjesta! Odlazi odavde! Odlazi! Slijedit ću te kud god ti želiš. Dopusti da dođem. Vrati se kući. Reci što ti je Bog učinio. Isus je s učenicima otišao u Betsajdu. Ali mnoštvo je saznalo kamo ide i pošli su za njim. Kasno poslije podne, Petar reče: Učitelju, pošalji narod da ode u okolna sela i na okolna imanja, da nađu hranu i prenoćište. Ovdje su u pustoši. Dajte im vi nešto da jedu. Ali sve što imamo je 5 hljebova i 2 ribe. Blagoslovljen budi Gospodine Bože naš, Kralju svemira, ti koji daješ kruh iz zemlje. Što kažu, tko sam ja? Jedni kažu da si Ivan Krstitelj, drugi kažu da si ti Ilija, dok ostali kažu da si ti jedan od proroka koji je uskrsnuo. A što vi? Što vi kažete? Ti si Boži Mesija. Nemojte to nikome reći.
Sin čovječi mora mnogo trpjeti. Biće ubijen. Ali će 3 dana kasnije uskrsnuti. Hoće li netko od vas sa mnom? Ja ću s tobom, gospodaru. Ali pusti me prvo da se oprostim od svoje familije. Nitko tko počne orati i okreće se natrag nije prikladan za kraljevstvo Božije. Tko želi poći sa mnom mora se odreći samog sebe. Svaki dan uzmi svoj križ i slijedi me. Jer tko hoće spasiti svoj život, izgubit će ga. A tko izgubi svoj život radi mene, spasit će ga. Što koristi čovjeku ako dobije cijeli svijet, a izgubi dušu? Tko se postidi mene i mojih riječi, tog će se i sin čovječi postidjeti kada dođe u svoje slavi i slavi očevo i svetih anđela. Uvjeravam vas, ima nekih ovdje koji neće umrijeti dok ne vide kraljevstvo Božije. Poslije toga Isus je poveo sa sobom Ivana, Jakova i Petra i uspeo se na brdo da moli. Dok je molio, njegovo lice se promijenilo, a odjeća mu je postala sjajno bijela. Odjednom, 2 čovjeka počeše s njim razgovarati. To su bili Mojsije i Ilija, koji su se pojavili u božanskoj slavi. Ti ćeš ispuniti Božju namjeru. Umrijećeš u Jeruzalemu. Dok su odlazili, Petar reče Isusu: Učitelju, dobro je da smo ovdje. Napravit ćemo 3 sjenice. Jednu za tebe. Dok je Petar govorio, naiđe oblak i zasjeni ih. Učenici se uplašiše, a glas koji je dolazio iz oblaka reče: Ovo je sin moj, izabranik moj, njega slušajte. Sin jedinac, molio sam tvoje učenike da ga iscijele, ali nisu mogli. O nevjerni i pokvareni naraštaju, dokle ću vas morati trpjeti? Dovedi svoga sina. Oh, my God.
njegovo lice iscijeljeno. Čudesno. Nauči nas moliti, kao što je Ivan naučio svoje učenike. Kad molite, govorite. Oče naš koji jesi na nebesima, neka se sveti ime Tvoje, neka dođe kraljevstvo Tvoje, neka bude volja Tvoja kako na nebesima, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam svaki dan i oprosti nam grijehe naše, jer i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Molite i primit ćete. Tražite i naći ćete. Kucajte i otvorit će vam se. Jer svatko tko moli prima, tko traži nalazi i otvara se onomu tko kuca. Da li bi koji od vas, tko je otac, dao svom sinu zmiju ako bi zamolio ribu? Ili škorpiona ako bi zamolio jaje? Premda ste zli, dajete dobre darove svoje djeci. Koliko će više Otac nebeski dati Duha Svetoga onima koji ga zamole? Zato vam kažem, ne brinite za svoj život što ćete jesti, niti za svoje tijelo u što ćete se obući. Jer život je vredniji od hrane i tijelo od odjeće. Promotrite gavrane. Niti ziju, niti žanju nemaju ni smočnice, ni žitnice, a Bog ih hrani. Koliko ste vi više vredni od ptica? Može li tko od vas brigama produžiti svoj život? Ako ne možete ono najmanje, zašto se brinete za ostalo? Promotrite kako rastu ljiljani. Oni se ni ne trude, niti predu. Čak se ni Solomon u svojoj raskoši nije obukao poput njih. Ako Bog tako odjeva poljsku travu koja kratko traje, koliko će više odjenuti vas, vas malovjerne? A daj nam više vjere. Da imate vjeru ko zrno gorušice, rekli biste ovom dudu, iščupaj se s korijenom i presadi se u more, i on bi poslušao. Napasti će sigurno doći. Ali jao onome po kome dolaze. Bolje bi mu bilo da mu je kameno vratu i da je bačen u more, nego da navede na grijeh jednog od ovih malenih. Kako izgleda kraljevstvo Božje? Kao ovo. Čovjek uzme gorušićino zrno i posadi ga u polju. Ono izraste u drvo. Te se ptice gnjezde u njegovim granama. Ne znam o čemu on govori. Zašto jedete i pijete s carinicima i grešnicima? Ne treba zdravim ljudima liječnik, nego bolesnima. Ja nisam došao obratiti pravednike, nego grešnike. Da,
Daj, pričaj nam još malo. Ima li još nešto? Ne boj se, stado malo, jer je vaš otac odlučio da vam da kraljevstvo. Prodajte sve što posjedujete i dajte novac siromašnima. Nabavite si torbe što nestare i blago na nebesima, koje ne propada. Jer je nedostupno lopovu. Ani moljac ga ne jede. Vaše je srce uvijek tamo gdje je vaše blago. Ženo, ozdravila si od bolesti. Dođite nam u jedan od tih dana, a ne u subotu. Licemjeri, svaki od vas u subotu odvezuje svog vola ili magarca od jasala da ga napoji. A ovu Abrahamovu kćerku Sotona drži svezanu već 18 godina. Zar je nije trebalo osloboditi u subotu? Učitelju, kako da steknem taj život vječni? Zašto mene zoveš dobrim? Samo je jedan dobar Bog sam. Znaš zapovjedi. Ne čini preljuba. Ne ubij. Ne svjedoči nikada lažno. Poštuj svoju majku i oca. Od svoje rane mladosti držao sam se svih zapovjedi. Još ti jednu stvar učiniti. Moraš sve prodati i dati novac siromašnima i imat ćeš bogatstvo u nebu. A tada me slijedi. Ali mi smo trgovci, bogati. Kako teško bogataši ulaze u kraljevstvo Božje. Teže je bogatašu ući u kraljevstvo Božje nego devi proći kroz iglene ušice. A tko se može spasiti? Što je nemoguće ljudima, moguće je Bogu. A gdje će biti to kraljevstvo Božje? Kraljevstvo Božje ne dolazi tako da se može vidjeti. Nitko neće reći, gle, ovdje ili ondje je. Jer kraljevstvo je Božje među vama. Doći će vrijeme kada ćete čeznuti za sinom čovječim, a neće ga biti. Kao što munja sjevne preko neba i cijeloga osvjetli, tako će se i sin čovječi pokazati na svoj dan. Ali prvo će trpjeti i biti odbačen od vas. Lakše će propasti nebo i zemlja nego i najmanje slovo ovoga zakona. Kažem vam, mnogi proroci i kraljevi nisu vidjeli ono što vi vidite, niti čuli ono što vi čujete. Što da činimo? Što piše u zakonu? Kako ga tumačite? Ljubi gospodina Boga svoga, svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom snagom svojom, svim umom svojim, a bližnji kao samog sebe. Točno. Činite to i živjet ćete. Ko je moj bližnji? Ne ovi vojnici. A što je s carem? Nekog čovjeka koji je išao iz Jeruzalema u Jerihon napadnu razbojnici. Svuku ga, izrane i ostave napola mrtva. Slučajno je tim putem naišao neki svećenik. Kada ga je opazio,
zaobiđe ga i prođe. Isto tako i neki levit kada dođe do tamo, zaobiđe ga i prođe. Ali kada je Samaričanin koji je putovao tom cestom došao do čovjeka, sažalio se nad njim vidjevši ga. Pristupi mu, opra mu rane uljem i vinom i zavije ih. Zatim ga stavi na svoju mazgu i odvede u gostionicu. Sljedeći dan dade gostioničaru dva novčića. Reče mu da se pobrine za njega. Kada se budem vraćao, reče mu, platit ću ti sve što potrošiš. Koji se od ove trojice pokazao bližnjim onomu koga su napali razbojnici? Onaj koji mu je pomogao. Tako i vi činite. Ah, pustite dječicu da dođu k meni, ne branite im. Jer njihovo je kraljevstvo Božje. Uistinu, kažem vam, tko ne primi kraljevstvo Božje kao malo dijete, taj sigurno neće ući u nj. Tko primi ovo dijete radi mene, prima mene. A tko prima mene, prima ono koji me poslao. Onaj koji je najmanji među vama, najveći je. Prolazi Isus iz Nazareta. Isuse! Isuse! Sine Davidov, smiluj mi se! Što hoćeš da ti učinim? Htio bih progledati. Progledaj. Tvoja te vjera spasila. Ja vidim. Ja vidim. Ja vidim. Dok je Isus išao prema Jeruzalemu, posuda ga je sretalo mnogo ljudi koji su ga molili da im pokaže put spasenja i poduči ih više o kraljevstvu Božjem. Ovaj čovjek je istinski prorok. Moj gospodaru, spasi me! Gospodine, spasi nas! Spasi nas! Molite, gospodine! Pokaži nam pravi put, gospodine! U Jerihonu je živio carinik po imenu Zakej. Žarko je želio vidjeti Isusa, pa se popeo na drvo kako bi bio iznad mnoštva koje se sakupilo okolo. To je poreznik! Siđi brzo, Zakeju. Danas ću biti tvoj gost. U mojoj kući! Ko bi želio ostati u njegovoj kući? Zakej poznaje Isusa. Slušajte, daću pola svog imanja siromašnima. I ako nekog ja prevarim, platit ću mu natrag 4 puta više. Ne vjerujem, carinik da vraća porez natrag. Ne vjerujem.
Danas je došlo spasenje ovoj kući, jer je i ovaj čovjek Abrahamov sin. Sin čovječi došao je spasiti izgubljeno. Evo. Ulazimo u Jeruzalem, gdje će se ispuniti sve što je pisano sinu čovječem. Biće predan u ruke poganima. Rugat će mu se, zlostavljati ga i pljuvati na njega. Bičevati ga i ubiti. Ali na treći dan uskrsnuti će. I Isus odlučno krene prema Jeruzalemu. Ušutkaj svoje učenike. Kažem vam, ako oni ušute, onda će vam kamenje početi vikati. Mir, slava, zdravlje! Isus se približio Jeruzalemu. Kada ga je vidio, zaplače nad njim. Da si barem u ovaj dan znao put za mir, ali ti ga nisi prepoznao. Doći će dan kada će neprijatelj podići bedeme, opkoliti te, pritisnuti sa svih strana. Unutar tih zidova će te uništiti, tebe i tvoju djecu. I neće ostati u tebi ni kamen na kamenu, jer si odbacio priliku koju ti je Bog ponudio. Sveti hram u Jeruzalemu postao je trgovački centar umjesto mjesta štovanja. Šest, sedam, osam, devet, deset, dan. Dva, dvajst tri, dvajst četiri, pet, šest, moja kuća će biti kuća molitve, a vi je pretvoriste u razbojničku jazbinu. On želi istjerati moje životinje, ali zaustavite ga! Zovite stražu! Zovite stražu! Pošto je narod proglašavao Isusa kraljem, počela je rasti opozicija među političkim i crkvenim vođama. Čujem da su ga već mnogi proglasili kraljem. Kralj? Kralj prosijaka i bludnica. Vidjeli smo takve ranije. Oni dođu, zahtijevaju, odu, zaborave se. Otvorite oči. Njegovih sljedbenika je sve više. Ljudi ga poštuju. Sjetite se, on je kralj. Upozoravam vas,
Ako ovaj čovjek ugrozi dalji mir, smatraću vas odgovornim. Možda je u pravu. Suprotstavimo se Galilejcima. Tako su i licemjeri i farizeji došli pod udar njegovih kritika. A sljedbenika među židovima bilo je sve više, ali i opozicije. Dok je bio u hramu, Isus je opazio siromašnu udovicu koja je ponudila dva bakrena novčića. Zar ne možeš dati više? Kažem vam, ova je udovica ubacila više od sviju. Jer su svi oni ponudili od svog viška. Ali ona je od svoje neimaštine ponudila sve što je imala. Reci nam, kojim nam pravom govoriš sve to? Tko ti je dao to pravo? Dajte mi da vas nešto upitam. Je li Ivanovo pravo da krsti došlo od Boga ili od čovjeka? Što da kažemo? Ako kažemo od Boga, on će reći onda zašto ne vjerujemo Ivanu? Ali ako kažemo od čovjeka, ova gomila će nas kamenovati. Svi oni vjeruju da je Ivan bio prorok. Ne znamo odakle dolazi. Nije vam neću reći kojim pravom činim ove stvari. Neki je čovjek posadio vinograd. Dao ga je zakupcima i otišao od kuće na dulje vrijeme. Kad dođe vrijeme berbe, posla on slugu zakupcima da mu dadu njegov dio vinogradskog roda. Ali oni ga izmlate i pošalju natrag bez ičega. On posla drugog slugu. Ali i njega zakupci izmlate, izgrde i pošalju natrag praznih ruku. Onda posla i trećeg slugu, a oni i njega rane i izbace. Tada reče vlasnik vinograda, što da radim, poslaću svog ljubljenog sina, a njega će poštovati. Kada ga zakupci opaze, kažu jedan drugome, ovo je baštinik, ubijmo ga i uzmimo mu baštinu. Pričaj nam. Tako ga izbace iz vinograda i ubiju. A što će im sada učiniti gospodar onog vinograda? Doći će, poubijat će ih, a vinograd će dati drugima. Što to onda znači? Kamen koji odbaciše graditelji postade ugaonim kamenom. Kogod padne na ovaj kamen, razbiće se. A na koga padne taj kamen, smrvit će ga u prah. Učitelju, znamo da točno govoriš i učiš. Ne obraćaš pažnju na čovjekov položaj, nego učiš o istini Božje volje. Reci nam, da li je protiv našeg zakona da plaćamo caru porez ili ne? Pazi, gospodine, on te namjerava iskušati. Pokažite mi jedan novčić. Čija je to slika i ime? Carev! Onda dajte caru što je carevo, a Bogu što je Božje. Koji je tvoj odgovor na to? I tada dođe dan beskvasnih kruhova koji se naziva Pasha. Isus posla Šimuna Petra i Ivana naprijed da pripreme pashalnu večeru.
Toliko sam želio jesti ovo pashalno jelo s vama prije svoje muke. Jer kažem vam, neću ga jesti dok mu se ne ispuni značenje u kraljevstvu Božjem. Blagoslovljen budi, Gospodine Bože naš, kralju svemira. Ti koji daješ ovo rujno vino. Uzmite i podijelite između sebe. Kažem vam, više neću piti vina dok ne dođe kraljevstvo Božje. Blagoslovljen budi, Gospodine Bože naš, kralju svemira. Ti koji daješ kruh i zemlje. Ovo je moje tijelo koje se za vas daje. Činite to meni na spomen. Ovo je kalež novi zavjet u mojoj krvi koja se za vas proljeva. Ali evo ruke moga izdajnika sa mnom je na stolu. Zaista, sin čovječi mora umrijeti kako je Bog odredio, ali jao onome koji ga izda. Nemoguće. To ne može biti. Nemoguće. Imenuj izdajnika, Gospodine. Najveći među vama mora biti najmanji. A starješina mora biti kao sluga. Tko je veći? Onaj koji sjedi za stolom ili onaj koji služi? Onaj koji sjedi za stolom, naravno. A ja sam među vama onaj koji služi. Vi ste uvijek ostali sa mnom u mojim kušnjama. I kao što je moj otac meni dao pravo da vladam, tako ga i ja dajem vama. Vi ćete jesti i piti za stolom u mom kraljevstvu. I sjediti i vladati nad 12 izraelskih plemena. Znači da izdajnika nema? Šimune, stani. Sotona vas želi sve iskušati. Odvojiti dobro od zla, kao što ratar odvaja žito od pljeve. Molio sam te, Šimune, da tvoja vjera nema lakše. A kada se vratiš meni, moraš ojačati braću. Gospodine, spreman sam s tobom poći u tamnicu i umrijeti Kažem s tobom. Ti, Petre, Pjeto još neće ni zapjevati, a ti ćeš me se tri puta odreći. Kada vas poslah van bez ičega, što vam je nedostajalo? Ne, ništa. Ali sada tko ima novac ili torbu, mora ih uzeti. Tko nema mača, mora prodati ogrtač i kupiti ga. Jer kažem vam, zapisano je svrstanje među zločince. A što je pisano o meni, postaće istina. Vidi, dva noža, Gospodine. Dosta je. A savjet starješina se sastao da odluči kako da se riješe Isusa. Tada Sotona uđe u Judu Iskariotskog, jednog od dvanaestorice.
molite da ne padnete u napast. Juda Iskariotski je izdao Isusa za samo 30 srebrnjaka. Oče, ako hoćeš, otkloni ovu čašu od mene, ali neka ne bude moja, nego tvoja volja. Tada mu se ukaza anđeo s neba i poče ga hrabriti. A njegov znoj postade kao velike kaplje krvi koje su padale na zemlju. Zašto spavate? Ustanite i molite da ne padnete u napast. Juda. Da li poljupcem izdaješ sina čovječega? Gospodine, da udarimo mačem! Hajde, uhapsite ga! Dosta je toga. Kao na razbojnika pošli ste s mačevima i toljagama. Bio sam s vama svaki dan u hramu i niste me uhitili. Ali to je vaše vrijeme. Kada vladaju snage mraka. Uhapsi ga! Vojnici su ga odveli u dvorište i izrugivali mu se kao kralju Židova. Ovo je ogrtač koji je nosio kralj. A, reci, što će se dogoditi? Da li ćete nas spasiti, vaše veličanstvo? Hoćeš li nas spasiti? Ovaj čovjek je bio s Isusom. Ženo, ja ga ne poznajem. Vidjela sam ih skupa. Jedan od njih, ali ja nisam.
Nema sumnje, ovaj čovjek je bio sa Isusom. Plamon je Galilejac. Odlazi! Ne znam o čemu govorite. Isus se okrenuo i pogledao pravo u Petra. Tada se Petar sjetio što mu je Gospodin govorio. Prije nego Pjeto danas zapjeva, zatajit ćeš me tri put. Gospodine, rekli njem, učini kako jest, u skladu s veličinom tvoje snage. Ti, koji si oprostio našim očevima kada su se pobunili protiv tvoje riječi. Ti, koji si se ljutio na njih, ali ih nisi mištio, jer si ih volio. I zbog tvog saveza s njima i vjernosti tvoje poštedio si ih. Tko te udario po godi? Prorekne, tko će te sad udariti? Stanite! Stanite, kažem! Dovedite ga pred vijeće. Gdje se? Crkveno vijeće starješina sastalo se da ispita Isusa. Reci nam, jesi li ti Mesija? Ako vam kažem, nećete mi vjerovati. A ako vas zapitam, nećete mi odgovoriti. Od sada će sin čovječi sjediti s desne strane Boga svemogućega. Jesi li ti sin Boži? Vi kažete da jesam. Komu daje pravo da on je najpametniji? Tako je, da umre. A mi smo si ludi. Kriv je. Pa svi smo čuli sve što je rekao. Odvest ćemo ga Pilatu. Neka. Da, odvedite ga. Tako je. Reći. I tako su ga odveli pred Poncija Pilata, jednog od najgorih rimskih upravitelja, koji je osobno bio odgovoran za tisuće razapetih na križu. Pa onda što tražite ovdje u ovo doba dana? Uhvatili smo ga kako buni naš narod. Odgovoran je za uzbunu u hramu. Kakva će biti njegova kazna? Presudite mu. Ne vidim razloga da osudim ovog čovjeka. Smatramo da je kriv. Govorio im je da ne plaćaju caru porez. Predstavljao se kao Mesija, da je kralj. Kralj? Jesi li ti kralj Židova? Tako ti kažeš. Počeo je u Galileji, a sada je došao ovamo. U Galileji? Da li je on Galilejac? Onda ćemo predati ga Herodu. Još je u Jeruzalemu, zar ne? Vodite ga Herodu.
Što kažeš? Ko si ti? Tko su oni koje nazivaš učenicima? Mnogi kažu da činiš čuda. Učini nešto za mene. Gospodine, on je zaveo mnoge ljude. Naziva se kraljem. Ovaj čovjek? Kralj? Vaše veličanstvo. Dobro ga obilježite. Vratite ga Pilatu. Iz njegovog je kraja. Ovaj čovjek ni po čemu ne zaslužuje smrt. Da ću ga isšibati i onda pustiti. Ti si nam dužan pustiti jednog zatvorenika na ovaj blagdan. Pusti nam Barabu. Daj Barabu! Da. A ovoga smakni. Hoćemo Barabu! Da, daj nam Barabu. Raspni ga! Raspni ga! Raspni ga, ne daj mu da žije! Raspni ga! Ti, išivaj! Raspni ga! Raspni ga! Raspni ga! Raspni ga! Pilate, što još uvijek čekaš? Ali to je Isus! Ostavite ga! On je Mesija! Stava se za kralja! Ubi ga za to! Tako je, ubi ga samo nije! Zasud ga od tu! Tako treba! Evo ga, udri ga! Nije njega našta! On je zaslužio smrt! Zasapni ga, izdao je svoj narod! Stava se za kralja! Podignite ga! Šimun Cirenac, gospodine. Pristupi. Presjeci konopce. Ajde, kreći. Idemo. Naprijed. Nazad.
Naši ste potamo. Ajde! Ajde! Mi plačemo za tebe, gospodine. Popio. Popio. Pij još, gospodine. Žene Jeruzalemske, ne plačite nada mnom, nego nad sobom i nad djecom svojom. Ako se takve stvari rade sa zelenim drvetom, što će biti sa suhim? Bog ti pomaga. Molit ćemo za tebe. Oprosti im, oče, jer ne znaju što rade. Druge je spašavao. Neka se spasi sam sebe. Ajde, spasi se ako si Mesija. Ajde, siđi s križa. Pokaži nam jedno od svojih čuda. Tako je Isus razapet između dva zločinca, da se ispuni što je pisano kao što su Boži proroci navijestili stotine godina prije.
To nije obična čarobnjakova odjeća. Hajde, pusti. E, nemoj rastrgati. Da bacimo kockić. Kockajmo se. Ajde. Zašto uvijek ti prvi? Čekaj. Ti sretniče. Što ćeš s tim što si dobio? Iznad njegove glave stavljen je natpis. Ovo je kralj židovski. Spasi se ako si kralj židovski. Mesija, spasi sebe i nas. Zar se ne bojiš Boga? On podnosi istu kaznu kao i ti, ali nije učinio nikakvo zlo. Sjeti me se, Isuse, kad dođeš kao kraj. Obećajem ti. Danas ćeš biti u raju. Sa mnom. Bilo je podne kad je zavladala tama po cijeloj zemlji. Sve do 3 sata popodne. Hramski se zastor razderao po sredini sve do dna. Oče. U tvoje ruke. Predajem svoj duh. Kada je kapetan straže vidio što se dogodilo, počeo je slaviti Boga govoreći: Slava budi Gospodinu. Ovo je sigurno bio pravednik. Josip iz Arimateje, član crkvenog vijeća koji nije odobravao djela drugih, zatražio je dozvolu od Poncija Pilata da položi Isusovo tijelo u grobnicu prije nego što je počeo dan štovanja u sumrak.
Oprosti nam. Mi pratimo tijelo gospodina. Svi ste dobrodošli. Uđite. Uskoro će sabat. Vrlo rano u nedjelju ujutro došli su do grobnice noseći pripravljene miomirise. Našli su kamen odmaknut s grobnice. Ali kada su ušli, tijelo gospodina Isusa je nestalo. Zašto tražite živoga među mrtvima? On nije ovdje. Uskrsnuo je. Sjetite se što vam je govorio dok je još bio u Galileji. Sin čovječi bit će predan u ruke grešnika, bit će razapet i treći dan će ponovo uskrsnuti. Gospodina. Nestalo. Što? Tijelo našeg gospodina je nestalo? Dvojca su se prikazala. Anđeli, sjajni. Kao sunce. I rekli nam, zašto tražite živog među mrtvima? Istina je. Vjeruj nam. Vjeruj nam. Vidjeli smo ih. Idite i uvjerite se sami. Grobnica je bila prazna. Gospodin je nestao. Petre, moraš nam vjerovati. Isus se prikazao dvojici učenika. Oni su se uzbuđeno vratili k ostalima. Gospodin je stvarno uskrsnuo. Pokazao se Šimunu. Nismo ga prepoznali. Na putu. Kad je razlomio kruh, prepoznali smo ga. Emausu, čudno da je išao tamo. Mir s vama. Zašto brinete? Zašto dolaze sumnje u vaše misli? Gledajte moje ruke i noge i vidjet ćete da sam to ja. Opipajte me i znaćete. Jer duh nema meso i kosti kao što ih ja imam. To je ono što sam vam govorio kada sam još bio s vama. Sve što je pisano o meni u Mojsijevom zakonu i pismima proroka mora se obistiniti. Ovo je pisano. Mesija mora trpjeti i uskrsnuti na treći dan. I u njegovo ime propovijeda obraćenje i oproštenje grijeha svim narodima, počevši od Jeruzalema. Vi ste svjedoci toga. I ja ću na vas poslati obećanje moga oca. Ali morate ostati u gradu, dok snaga od ozgone dođe na vas.
Bog vas blagoslovio. Dana mi je sva moć na nebesima i na zemlji. Idite stoga i poučavajte sve narode. Krstite ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Učite ih da vrše sve što sam vam zapovjedio. Ja sam s vama uvijek, čak i do svršetka svijeta. Amen. Grobnica u kojoj je položeno tijelo gospodina Isusa je prazna. Treći dan nakon što je razapet, uskrsnuo je od mrtvih. On je živ. Želi ući u tvoj život. Isus je sam rekao: ja sam uskrsnuće i život. Onaj koji vjeruje u mene, iako je umro, živjet će. Gotovo je 2000 godina prošlo otkako je Isus uskrsnuo. Ali i danas još uvijek živi kao najveći i najsnažniji utjecaj u svijetu. Ponosni državnici prošlih stoljeća su bili i nestali. Vladari, učitelji, znanstvenici, filozofi i teolozi su bili i nestali. Ali Isus još i danas živi. On je najjedinstvenija ličnost koja je ikad postojala. Njegovo rođenje je bilo jedinstveno. Biblija nam govori da ga je rodila djevica Marija. Njegov život je bio jedinstven. Njegov život je bio nadnaravan. Živio je svetim životom bez grijeha i stvarao veća čuda nego itko ikada živ. Njegova je poruka bila jedinstvena. Ponudio je ljubav, oproštenje i novi put života svima koji ga priznaju kao spasitelja i gospodina. Gdje god je stigla njegova poruka, dale novi život, novu nadu i novi smisao življenja. Njegova smrt na križu bila je jedinstvena. Prije 2000 godina Bog svemira poslao je svog jedinog sina Isusa Krista da postane žrtva za grijehe svih ljudi. On je umro za tebe. Njegovo uskrsnuće je bilo jedinstveno. Tri dana poslije njegove smrti dogodio se najznačajniji događaj u povijesti. Isus je uskrsnuo od mrtvih. Njegovo rođenje, njegov život, njegova smrt i njegovo uskrsnuće dokazuju da je Isus upravo onaj kojim se i predstavljao, Božji sin, spasitelj cijelog čovečanstva. Taj isti Isus Krist živi i danas. On želi ući u tvoj život, oprostiti ti grijehe i dati snagu da živiš bogatim životom. Slušaj njegove riječi. Dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas okrijepiti. Ja sam put, istina i život. Nitko ne dolazi k Ocu osim po meni. Biblija kaže, jer svi su sagriješili i lišeni su Božje slave. Također kaže, jer je plaća za grijeh smrt, a dar Božji je život vječni u Isusu Kristu, našem gospodinu. Smrću Isusa plaćena je kazna za tvoj grijeh. Upravo sada on stoji spreman da uđe u tvoj život. Evo, stojim na vratima i kucam. Ako tko čuje moj glas i otvori vrata, ući ću k njemu. Da iskusiš njegovu ljubav i oproštenje i primiš život vječni, moraš ga primiti kao Božju žrtvu za svoje grijehe i pozvati ga da uđe u tvoj život putem vjere. Ako je to želja tvog srca, moli molitvu i vjeruj i Isus Krist će ući u tvoj život.
Ovo je moguća molitva, ja ću je započeti. Gospodine Isuse, trebam te. Hvala ti što si umro na križu za moje grijehe. Otvaram vrata svog života i priznajem te za spasitelja i gospodina. Upravljaj mojim životom i učini me onakvom osobom kakvu ti želiš. Amen. Ako je to molitva koja izražava želju tvog srca, moli sada upravo tamo gdje jesi. Moli tiho za mnom kako ponavljam rečenicu za rečenicom. Gospodine Isuse, trebam te. Hvala što si umro na križu za moje grijehe. Otvaram vrata svog života i priznajem te za svog spasitelja i gospodina. Upravljaj mojim životom i učini me onakvom osobom kakvu ti želiš. Amen. Sad, nakon što si izmolio ovu molitvu vjere i pozvao Isusa Krista u svoj život, možeš biti siguran da će to učiniti, jer je tako i obećao. Također možeš biti siguran da su tvoji grijesi oprošteni, da si Božje dijete i da imaš život vječni. Ako želiš iskusiti pun i bogat život koji je Isus obećao, svakodnevno pričaj s njim u molitvi. Otkri njegov divan plan za tvoj život, čitajući Bibliju, i sastaj se s ostalima koji ga vole i slijede. Napokon, zauvijek upamti njegova predivna obećanja. Nikada vas neću napustiti ili zaboraviti. Ja sam s vama uvijek, čak i do svršetka svijeta.